Poštovani gledatelji, dobro vam večer na početku još jednog gospodarskog kutka. Ako se sjećate, pretpostavljam da da, prije neka 2-3 tjedna gospodin Ivica Zanetti najavljivao je međunarodni skijaški frizerski kup koji je ovoga tjedna i održan na Sljemenu. Tamo je naravno bila i naša ekipa. Na Sljemenu je održan 4. svjetski kup u skijanju za frizere. Učestvovalo je 80-ak frizera iz svih država bivše Jugoslavije i Italije. Događaj je organiziran bez ikakve pomoći. Ovo je već 4. međunarodni frizerski skup i cilj nam je znači da postane tradicionalno. Brojčano stanje svake godine je sve veće, organizacijski smo na sve višem i višem nivou. Evo što pokazujemo je znači da smo doveli najbolje predstavnike, znači hrvatske struke da predstavljaju, ali ne u stvari hrvatske struke. Ovdje su apsolutno ljudi koji nešto znači u regiji. Ne. Jedini uvjet za sudjelovanje bio je da se prijavljeni aktivno bave frizerskim poslom, bilo kao vlasnici ili kao djelatnici frizerskog salona. Pa to je izvrsno da se neko sjetio da se što više struka povezuje, što je više ljudi, to je više ideja, što je više iskustava i to će ono to je u stvari ono što drži struku interesantnom i mladi naraštaj koji dolaze ostavlja im se da se ta struka može dalje razvijati. Skup je zamišljen kao moderni team building. Ideja je osim zabave i rekreacije i ponešto naučiti. Ivana Bajsić, znači kao jedna od naših najvećih frizera, priča znači šta je trenutno moderno u Hrvatskoj, u svijetu što se tiče graduacije i šišanja. Znači sve nove svjetske trendove. Znači hoćemo reći da hrvatski frizeri apsolutno ne zaostaju za svijetom, nego da pače da su al pari svijetu. Ali nije to samo to. Cilj nam je znači napraviti jedan moderni team building. Team building je skijanje, znači kakve velike korporacije imaju svoje svako događanje, tako i mi radimo svoje događanje. Ne? Naravno da udruženje obrtnika i obrtnička komora Zagreb su prepoznali znači našu ambiciju i naš entuzijazam, podržali su nas i sekcije CAH su to, ja mislim, jako, jako dobro organizirali. Ne? I nadam se da svake godine ćemo ljestvicu podizati sve više i više. U sekciju frizera Udruženja obrtnika grada Zagreba organizator je i Ceh frizera i kozmetičara Obrtničke komore Zagreb. Ivica Zanetti ispričao je kako se razvila ideja za organizaciju ovakvog događaja. Pa prije 4 godine naš trojica entuzijasta Elvir Bajrić iz Sarajeva, Predrag Radovanović iz Makedonije i moja malenko smo se sjetili ajmo napraviti nekakvo događanje da budu isključivo frizeri. Znači da ne budu neki dostavljači, nego samo frizeru i to je to, ne. I tako smo krenuli ovo, ali ove godine smo ipak uključili, znači, naši prijatelji frizera, jer prijatelji frizera su, prijatelji frizera su naši svi dostavljači, ali ne samo tu, nego i gradonačelnik i sva udruženje, naše komora, svi koji nas podržavaju, oni će skijati u kategoriji prijatelja frizera. Ne? Znači, mislim da ove godine odlazimo sve više i više ne? Organizacijske. Ugledni predstavnici frizerske struke Ivana Bajsić i Vlado Vukobrat, članovi Akademije IDEA, vodili su bazni seminar šišanja. Pohađanje seminara za sudionike bilo je besplatno. Frizeri su dobili informacije o najnovijim trendovima šišanja. To je definitivno novi trend, makar o trendovima uvijek se da tu više načina razgrana cijelu priču, jer jedno imate ravnu kosu, drugo imate kovrču kosu. Kraju krajeva ne možemo svi imati kratku kosu, niti možemo svi imati dugu kosu. Znači uvijek u trendu imamo sve dužine kose samo prilagođene u cijelom obliku. Ostaje kod kratke tipično za ovu godinu što se slijedi da uključujemo geometriju, ali koja i dalje ima dovoljno mekoće u sebi, ovisno na koji način se to začešlja. Ivana Bajsić slovi za najbolju frizerku Hrvatske u 2011. godini, a doznali smo što je inspiracija. Inspiracija nam je univerz, to je sve. Znači uzimali smo jednostavne oblike od planeta, znači polukruga i zapravo na taj način uključujemo ih u samu kosu. Znači ovaj put je inspiracija svemir. S obzirom na divno druženje na Sljemenu frizera imali smo mali seminar od IDEA Academy sa kolegama. Radili smo novije tehnike šišanja, prikazali našu novu kolekciju na kojoj još uvijek radimo i gdje će veliki prikaz te kolekcije biti u Opatiji na velikom šou u Kristalnoj dvorani kad imamo svi frizeri velike seminare i vikend druženje. Napravili smo čisto šišanje na stage-u, znači pokazali osnovne tehnike šišanja, igrajući se sa tim svim sekcijama koje u principu pokreću našu kolekciju. Stručnjake smo upitali postoje li frizerski trendovi tko ih nameće. Teško je
ako me pitate recimo u garderobi koji su trendovi, ne? Ono što možete danas podvući kao nekakav visoka tehnologija materijala, to bi mogli negdje naći kao zajednički nazivnik za sve kreatore, ne? Pa i to ima utjecaj u frizerskoj struci, jer masu tih preparata je evoluiralo, masu novih preparata je pojavilo se, alati novi se upotrebljavaju kao što je pegla zadnjih 10 godina, tako da u stvari ona srž, mi obično kad govorimo o frizuri govorimo o 3 osnovne karakteristike svake frizure, to je vanjska linija ili linija konture, ne? I sljedeća, treća stvar je tekstura, i u stvari najveći pomak je i napravljen u toj teksturi ako gledamo široku. Avangarda uvijek znači radi nešto što je, kao što smo mi radili, te undercute, diskonekcije i iz nekoliko različitih frizura iz prošlosti pokušava se stvoriti neki novi oblik. Danas je teško govoriti uopće u modi da li netko nameće trendove, ne? Možda u modi nekakav krupni kapital nameće trendove, ne? Jer vidite da velika imena koja se spuštaju na nekakve robne kuće i rade specijalno za njih. U frizeraju isto tako velike kompanije nameću te jednostavne trendove. Međutim, ja nikad ne bih govorio, zato jer u povijesti frizerstva su postajali ljudi koji su napravili frizure ili oblike ili forme koje su se tek nakon 10 ili 20 godina saživile i počele nositi. Prema tome, da, za mene profesionalno gledajući trend je u stvari vizija, ne? Dakle, neko ko može nametnuti nekakvu viziju budućnosti. A što se tiče konzumenata, to je trend je ono što tržište. I mislim da taj trend u stvari možda najviše se vidi u bojama, ne? Danas su da pače svima boje te dostupne, u marketu imate nijansere koji su toliko široki i veliki kao što su i profesionalni. Saznali smo i kako njegovati kosu. Najbolji savjet za zdravu kosu ne uključuje korištenje skupih preparata za njegu, a seže u davna vremena. Pa, univerzalni savjet je u stvari u sav mogući razvoj tehnologije. Recimo, koliko god se tehnologija razvija, vi danas imate oštećenja koja nastaju zbog onečišćenog zraka. CO2 strašno utječe na kosu i u stvari jedan savjet koji možda su i bake davale, to je da svaku večer treba kosu iščešljati tim sa četkom od prirodne dlake koja je iste tvrdoće kao i kosa, ne? I skinut tu prljavštinu i automatski se taj prirodni zaštitni sloj koji se zove sebum ili koji neki ljudi su očeni zbog toga jer imaju previše te masnoće, rasprostraniti niz dužinu stabljika vlasi, i to je nešto što štiti ljudsku dlaku od ljudsku stabljiku vlasi od početka nastanka čovječanstva. Nagrade za najbolje skijaše bile su medalje i naravno poklon paketi. Bit će nekih sitnih simboličnih nagrada od naših prijatelja frizera, znači simbolične nagrade, ali svako nosi medalju, ne, mislim da je to najvrijednije. Gotovo svi natjecatelji rekli su kako je važno sudjelovati, ne pobijediti. Bitnije je sudjelovati. Šteta što nam se nije više frizera pridružilo, ali svake godine nas je sve više i više. Bitno je natjecat se, bitno je sudjelovati, bitno je da se družimo. A čujte, koji svako očekujem, eto. Trudim se. Pa uvijek je najvažnije sudjelovati i dobro se zabaviti, a naravno ako uz to dođe i pobjeda, lijepo je pobijediti. Očekujete večeras pobjedu ili? Apsolutno, apsolutno. Koji u svojem poslu uvijek se trudim biti najbolji, jel?
Nitko se nije nadao pobjedi, no neki su istaknuli kako frizeri vole konkurenciju i međusobno natjecanje. Koji je zapravo smisao ovog skijanja po vašem mišljenju? Druženje. Eto, tak, malo konkurencija, malo kompeticija, poznati smo po tome. Frizeri u pravilu imaju dosta veliki ego, to nisam ja rekao, i vole se natjecat, vole imat konkurenciju i meni se čini da je to ok. Smisao ovog druženja je da se svi malo kupimo, da se lijepo zabavimo, da se provedemo. Eto, danas samo posao, rad, nemamo vremena za ništa, pa eto, malo veselja da unesemo naše živote, da se svi zajedno družimo. Da se na kraju krajeva i svi vidimo, eto, došlo nam i puno zemalja, da upoznajemo nove ljude, kolege. I eto, da se veselim. Jelka Mešić, pobjednica je u ukupnom poretku, a na Sljemenu je osvojila 3. mjesto. Osjećam se super, bila je lijepo pripremljena staza, mada je snijeg već bio mokar. Sve su to, Crni Mačak je to odlično sredio. Nisam očekivala pobjedu jer već dugo. 4. put sam pobjedila, sad je vrijeme da mlade cure malo. Ali bitno je druženje. Hrvoje Crnić pobjedio je u konkurenciji muških skijaša Prijatelja frizera. Zagrepčani su se također okupili na Sljemenu i bodrili natjecatelje, te su na taj način pridonijeli atmosferi. Utrka nije bila teška, bila je staza dosta zanimljiva, tako da smo uživali u skijanju. Htio bi naglasiti da je nama, više smo navikli na toplije uvjete i na skijanje na vodi, ali eto, naši proizvodi su se pokazali jako dobri i na ovim zimskim uvjetima, tako da smo uspješno završili i ovu utrku. Vi ste pobijedili u ukupnom poretku, kakva je bila konkurencija? Jesam, pobijedio sam zato što sam jedini, u stvari nas troje smo ovdje bili prisutni koji smo vozili i utrku na Kupresu i utrku u Zagrebu. Konkurencija je u Zagrebu bila izuzetno velika, što dokazuje znači da kategorija Prijatelja frizera, gdje je pobjednik znači koji je nastupao za Beverly Hills je profesionalac, tako rekao će, on je za recimo 7 sekundi bolji od svih nas drugih, nešto govori da na 18 vrata ostaviti 7 sekundi ostale takmičare nije baš jednostavno, a i u muškoj kategoriji znači Veljko i Voja Radivojević su iz Beograda, Veljko je pobjedio, izuzetni takmičari, 3. mjesto svojio Krešo Bezija koji je ono, mislim, ja mislim da je svaki dan na skijama skoro kad padne snijeg, to je inače frizer iz Zagreba, tako da nije im bilo šanse se potpeti na pobjedničko postolje u Zagrebu, ali evo u ukupnom plasmanu, zbrajući rezultat sa Kupresa i Zagreba, ja sam osvojio zlato. Ne. Zanimanje za manifestaciju je u porastu, pa je Kup nakon 3 održana u Crvenom križu preseljen na Sljeme. U budućnosti je cilj privući što veći broj osoba iz struke. Vidimo da u jednom danu ne možemo ovoga toliko i proširiti na što više. Evo, ovog godine smo i kozmetičare ugurali u projekat, ne samo frizeri, imamo i službeno i kozmetičare. I ovim putem pozivamo za iduću godinu, mi ćemo danas dogovoriti već kad će biti iduća utrka 2. godine, da se ljudi počnu pripremati za tu utrku. Nakon završetka skijaškog vikenda i druženja, kad su se dojmovi slegnuli, Ivica Zaneti prepričao je kako je bilo. Pa ja mislim da je bilo jako lijepo. Ja kao organizator možda nisam dovoljno objektivan da mogu pričati o tome, ali ja mislim da je bilo izuzetno dobro, organizacijski vrlo visoki nivo, prošlo je jako dobro, niko se nije povrijedio. Cilj je bio napraviti jedan moderan team building, znači kako velike kompanije rade, tako smo mi to u stvari krenuli organizaciju toga i svi su oduševljeni i rekli su da je sad ovo najbolje, do sad najbolje organizirano. I ovim putem se isto zahvaljujem personalu Tomislavog doma koji je bio izuzetno ljubazan i evo recimo već sam dobio poruke od gostiju iz Italije sa zahvalom od Serđa Stoke. Gospodin Radivojević iz Beograda rekao da će na godinu barem 20 ljudi da odnijeli su sve prekrasne utiske sa Sljemena, a to nam je bio cilj. Ne? Znači promocija našeg brda u međunarodne svrhe, a ne samo da imamo snježnu kraljicu, nego da imamo ovoga i frizersku kraljicu. Ne? Dobrodošli natrag. U nekoliko proteklih emisija govorili smo o povoljnim kreditima za obrtnike. Ponovit ćemo još jednom intervju s gospodinom Goranom Čankovićem, s obzirom da je ova tema izazvala vaš veliki interes.
Kao što sam rekla, prije 10 dana objavljen je ovaj natječaj. O čemu se konkretno radi? Tko su korisnici? Koja visina kredita? O čemu je riječ? Tako je. Na tragu već dugogodišnje dobre suradnje Obrtničke komore Zagreb i grada Zagreba izašla je ideja i o realizaciji ovog natječaja za dodjelu poduzetničkih kredita i subvencioniranja kamata putem Centar banke. Uh-huh. Pa je grad Zagreb deponirao određena sredstva u Centar banci koja će se onda plasirati našim obrtnicima, prije svega i malim poduzetnicima. Radi se o vrlo zanimljivom jednom natječaju i evo skrećemo pozornost. Inače, odmah bi napomenuo našim gledateljima, prije svega obrtnicima, da se detaljni uvjeti ovog natječaja nalaze na stranici grada Zagreba www.zagreb.hr. Mm-hmm. A također sve ovo mogu naći i na našoj web stranici mm-hmm. www.okz.hr. Dobro, mi ćemo danas reći samo neke osnovne stvari, tako naravno je. Ne možemo sve detalje tako ulaziti, dakle što bi bilo najbitnije za istaknuti. Tako je. Najbitnije je istaknuti da su korisnici ovih kredita prije svega obrti, djelatnosti slobodnih zanimanja, mm-hmm. mala trgovačka društva, znači prije svega obrtnici, da je visina tog kredita od 35.000 kuna do najvišeg iznosa od 400.000 kuna po jednom podnositelju zahtjeva. Mm-hmm. Namjena kredita je za izgradnju ili proširenje objekata, nabavu opreme, trajna obrtna sredstva, a uvjeti kredita su dosta povoljni zato jer grad subvencionira kamatu sa 3% poena godišnje, pa je zapravo negdje kamata oko 4 do 5% kad se to sve iskalkulira i mislim da je naravno uz primjenu Euribora, što znači tržišne cijene novca, ali ona se kreće negdje oko 4 do 5% na godišnjoj razini i smatram da je ovo dosta dobra prilika da naši obrtnici iskoriste ovaj kredit, natječaj je otvoren i mogu se slobodno javiti. Instrumenti osiguranja se dogovaraju sa bankom, uglavnom u odnosu 1:1,3, radi se o založnom pravu na nekretninama, sudužništvu, jamcima ili nekom drugom osiguranju plaćanja. Mm-hmm. Svi zahtjevi se podnose Gradskom uredu za gospodarstvo grada Zagreba. Kažem još jednom www.zagreb.hr ili www.okz.hr, tamo mogu naši obrtnici doznat sve detalje vezano za taj kredit. Dobro, to je kredit koji je vrlo, vrlo aktualan. Postoje dvije stvari, dva natječaja koje su već neko vrijeme u tijeku. Jedan je od njih natječaj za dodjelu poduzetničkih kredita prema projektu Lokalni projekti razvoja mikrokreditiranje. O čemu se tu radi? Tako je, to je također jedan projekt koji je razvijen na temelju dugoročne suradnje i plana grada Zagreba i Obrtničke komore grada Zagreba. Mm-hmm. Naravno, tu je dosta banaka uključeno u ovaj projekt, od Privredne banke, Raiffeisen banke, Erste i Steyr Märkische Bank, Hypo Alpe Adria i tako dalje. Naime, također radi se o vrlo povoljnim kreditima za obrtnike i male poduzetnike. Visina kredita koja se može ostvariti od 35 do 200.000 mm-hmm. kuna. Namjena kredita je za kupnju, izgradnju, uređenje, proširenje gospodarskih objekata, nabavu opreme, trajnih obrtnih sredstava. Ovdje je kamata slična također, ona je do 9% godišnje, mm-hmm. ovisno s kojom bankom se dogovara, međutim 2% poena da subvencioniraju 1% ministarstvo, a 1% grad Zagreb. Tako da opet kad se to sve uzme u nekakvu kalkulaciju, kreću se negdje 4 do 5%. Mm-hmm. Mislim da su to trenutno najpovoljniji krediti na tržištu i da bi zapravo trebalo ovo iskoristiti. Ovo su inače taj natječaj Lokalni projekti razvoja mm-hmm. i ovaj drugi koji ste spomenuli, Lokalni projekti razvoja malog gospodarstva. Mm-hmm. Oni su već duže u tijeku i traju do utroška sredstava koja su namijenjena za ovaj projekt. S time da
se naravno svi mogu javiti opet Gradskom uredu za gospodarstvo, gdje će dobiti i obrasce, a također i na ovoj stranici www.zagreb.hr će vidjeti a i u komori, sve i u komori, i naravno pomoćemo svim našim obrtnicima, članovima da ispune te sve uvjete, da vidimo šta im fali i da probaju realizirati ova sredstva, jer je situacija zaista u gospodarstvu teška. Evo, nažalost moram reći da smo negdje 20% je palo gospodarstvo grada, posebno malo poduzetništvo u zadnjih 3 godine. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve za danas u Gospodarskom kutku. Gledajte nas ponovno za tjedan dana. Doviđenja.